Jedno od najpoznatijih izletišta u Podgorici, popularni Nijagarini vodopadi, bili su najposjećeniji. Iako su vodopadi skoro pa presušili, to nije omelo građane Podgorice, ali veliki broj turista, da upravo tu pronađu osvježenje. Pa ovo je super, mislim, vodopad je, doduše danas ne radi, ali verujem da je odličan kada radi. Mi smo iz reprezentacije Poljske i učestvovali smo na Evropskom kadetskom vaterpolo prvenstvu koje se održava u Podgorici. Po preporuci odlučili smo da dan provedemo ovdje i zaista je divno, i voda i ambijent. Nemamo auto pa nam je more daleko, zato smo odlučili da se osvježimo ovdje i nismo se pokajali. Nekoliko kilometara dalje u kanjonu Cijevne prema Dinoši, čista voda, uređena plaža ali pristupačne cijene privukli su najviše domaćih gostiju. Mesto je izvanredno. Blizu je Podgorice, hladovina, bistra voda. Dolazimo godinama inače ovdje. Mnogo je jeftinije nego u gradu, u kafićima u gradu, a ambijent je stvarno nestvaran, idealan za porodični piknik ili tako nešto. Nema nikakav razlog da ne dođemo ovdje, a da idemo sad, ne znam, 20 sata do Ucinja, do Budve. Mislim, nije nikakva antireklama, nego prosto je jednostavnije i praktičnije. Prije par dana baš smo se ja i drugarica šalile, potrošili smo 13 eura, ja i ona. Bukvalno smo ono, kao da smo, ne znam, bili u nekom restoranu i pile i jele i eto, svaki ugođaj što se kaže. Predah od radnih obaveza pored Cijevne pronašao i naš kolega Nemanja Pavićević. Cijevna odnosi negativnu energiju. Ovdje su nevjerovatno ljubazni domaćini, prijatna klijentela i ljudi koji dolaze, tako da vlada jedna potpuna harmonija kako sa prirodom, tako i između ljudi. Ostala kupališta u glavnom gradu bila su danas prije podne nešto manje posjećena. U Rogamima na obali Zete zatekli smo samo porodicu iz Luksemburga. Rijeka je bolje mjesto od mora za bijeg od vrućine. Mirno je, a i sami smo. Više volim rijeku jer nema gužve kao na moru. Nešto više posjetilaca bilo je na Skalinama, na ušću Ribnice u Moraču, ali samo rijetki su se odvažili da se rashlade u vodi. Prvi put sam na odmoru u Crnoj Gori. Nakon 3 sedmice na moru odlučio sam da posjetim i glavni grad. Danas je vruće pa sam se spustio do rijeke. Voda jeste hladna, ali je osvježavajuća.